Andrija, šta si zaključio? Jesi gotov? Nisam. Oblačim se. Aj požuri, crkva je već skoro puna. Doću ja. Molim te. Čudo. Sam ovaj put. Da, molim te, nek se dogodi čudo. Pa ne možete na silu pred oltar izvesti. Gotovo je, baba. Nije kraj svijeta. Nikad mira u vašoj kući. Nikad. Kad vidim Gorana, bit će mi srce na mjestu. On je na putu već sa Rankom. Šta ako su ih uhvatili? A nisu. Otkud znaš? A ne boj se, sve će biti dobro. Ne boj se. Ne. Moramo krenuti. O, Bože. Što nas je ovo snašlo? O, moj Bože. Kume. Da? Imaš prstenje. Jel čuješ ti? Čujem. Evo, tu su. Dobro da inspekcija nije zatvorila crkvu. Inače bi se željeli u ambaru. Budite pristojni. Pa zašto? Mrzite? U crkvi smo, a tu se ne mrzi i ne plazi jezik. A dobro, zašto onda ne možemo sjest pored Đuke? Da, stvarno. Odavde se bolje vidi. Ja sam šivala vjenčanicu. Sjajno, sigurno je lijepa koji zlatina. Ne, zahvalniče. Ako netko pita, ti si od sad sa mnom. Jel može? Evo. Trebaš društvo? Radim na tome. Koja sam? Di ćeš ti? U crkvu. Ne, idi do Bože, nek te sakriju u bungalov. Što? Što, pa mogu bi te opet otet. A svejedno mu je ako se oženiš. Slušaj me, napravi kako sam ti rekao. Prije nego mladi par preda zavjete kojima će se vezati do kraja života, prisjetimo se kako je brak opisan u Svetom pismu. Na početku bijahu Adam i Eva u Edenskom vrtu. Imali su sve i tako su dijelili. Njima je Bog dao obećanja koja će se nastaviti i na dolazećim naraštajima. Oni koji će se ljubiti nikada neće gladovati.
Tako je i Noa tijekom potopa ustrajao sa svojom ženom i spasio živu glavu. Zatim dolazi nam Abraham i supruga mu Sara. Kroz njih vidimo kako Bog čuva one koji ustraju u vjeri. Svi znamo priču. Sara je rodila Izaka u poodmakloj dobi, ali malo tko zna da riječ Izak znači smijeh. Oni koji se budu ljubili, oni ljudi, oni će se svim nedaćama smijati zato jer znaju da ih Bog čuva. Mojsijeva pak žena Sipora davala je svom mužu nadu, vjeru tijekom njegovog progonstva. I iz toga vidimo veliku pouku. Da osuđeni smo jedni na druge i vidimo kako moramo tješiti i hrabriti jedni druge u Gospodinu, jer brak je njegov dar čovjeku. Nije dobro da čovjek bude sam. Treba biti jak u vjeri. David i Solomon bili su vrlo plodonosni u svojim bračnim životima. A imali ljepše ljubavne priče od one Tobije i Sare. Kroz nju možemo vidjeti vrijednost, veliku vrijednost. Uzdržanost i predanost jedni drugima. Andrija, brže. Vidjeli smo, dakle, što Sveto pismo kaže o ljubavi, a to smo zaključili i mislim da sad možemo preći na obred. Sad ćete položiti zavjete svete ljubavi. Prvo ti, Dino. Uzimaš li... Da, uzimam. Čekaj, moram prvo reći. Požuri, velečasni. Uzimaš li, Dino, Dunju za svoju zakonitu suprugu? Uzimam. Hoćeš li je ljubiti i poštovati u sve dane života svoga? Hoću. Obećaješ li da je nećeš varati, iskorištavati ili na bilo koji drugi način ugroziti njenu stranu Svetog saveza? Obećajem. Hoćeš li je braniti, štititi, brinuti se o njoj, voditi računa o tome da ima sve što joj treba? Rekao sam da hoću, velečasni. A sad pitanju sve odjedno. Dunja, uzimaš li ovdje prisutnog Dinu za svog zakonitog supruga?